Pa ne znači, znači da sam bio na utakmici, da sam se sreo sa predsjednicom i da sam naravno, kao što sam to bio uvjeren do sada, apsolutno uvjeren u pobjedi Kolinde Grabar-Kitarović na ovim izborima i sigurno je ako ja budem mogao pomoć i ako ja budem trebao pomoć da ću se ja odazvati, ali evo u ovom trenutku još nitko to od mene nije tražio. Je li Jakov izdržao? Apsolutno da je izdržao, vidjeli ste ga sretan, nasmijan i bilo je jako simpatično u trenutku kada je pola stadiona pozdravljalo Jakova. Dakle, imamo i gospodina Jakova koji je itekako nacionalno prepoznat.